Drage braće i sestre i dragi prijatelji, dobrodošli svi na 11. dio ove biblijske prezentacije sa naslovom Veliko proročanstvo našeg gospodina, znakovi vremena i kraja doba. Proučavamo 24. poglavlje Mateja. Prošli puta smo spomenuli da ćemo u ovom dijelu, u ovom video uratku, malo detaljnije se pozabaviti, dakle, sa retkom 20. i 21. Pa vas molim da otvorimo zajedno Božju riječ, Bibliju na tom mjestu, znači Matej 24. poglavlje, i da, dakle, čitamo najprije 20. redak, gdje stoji: I molite da bijeg vaš ne bude zimi ni u subotu. Ovom bih prilikom koristio jedan grafikon koji će nam biti od pomoći u boljem shvaćanju ovoga što je Isus tu zapravo rekao. Šabat je 1000-godišnje razdoblje sedmog dana, koji je počeo, kao što vidite i na grafikonu, 1874. godine i, dakle, trajaće do 2874. godine. Dakle, to je sedmi milenij, jel? Tisućugodišnje razdoblje sedmog dana. To je sedmi dan od Adamovog pada, znači, koji se desio 4126. godine prije Krista, kao što vidite ovdje na ovome grafikonu. Inače, uobičajeni doslovni šabat ili subota traje 24 sata, međutim, šabat također može biti dug 7 dana ili dug 1000 godina, kao što je sada u ovom našem slučaju, jel? Ili čak 7000 godina, kao u slučaju Božjeg velikog šabata ili dana počinka, što isto ovdje vidite na ovom grafikonu zapravo pokazano. Ovdje je zapravo prikazan cijeli zapravo taj sedmi dan Božjeg počinka, jel, koji će sve zajedno trajati 7000 godina. Jel? Dakle, upamtimo onda šabat o kojem ovdje govorimo, ponavljam, je 1000-godišnje razdoblje sedmog dana, počev, znači, od 1874. godine. Znači, mi smo već ušli dobrano u taj sedmi mileni. E sad, čitamo dalje 21. redak, znači Matej 24.21. Isus kaže: jer tada će biti velika tjeskoba kakve nije bilo od početka svijeta i sve do sada, niti će je ikada biti. I sad kad spojimo ta dva retka, znači 20. i 21. misao glasi: molite se da vaš bijeg neće biti u vrijeme velike nevolje koja će se dogoditi u šabatu ili na šabat. Drugim riječima, zima je velika nevolja. Suprotno od zime je ljeto. Na hebrejskom je dan bio podijeljen na dva dijela, jutro i večer. A godina je bila podijeljena na dva dijela, zima i ljeto. U vrijeme kada je gospodin govorio, kada je Isus, dakle, izrekao ove riječi, bilo je ljeto pod naklonošću evanđelskog sunca. U Jeremiji 8.20 veliko mnoštvo, ili takozvani sveci iz nevolje, govori o tome da je ljeto završeno. Tamo stoji u tom tekstu u Jeremiji 8.20, citirat ću: žetva je prošla, ljeto je završilo, a mi nismo spašeni. Znači, kada to vrijeme dođe, klasa velikog mnoštva ili takozvani sveci iz nevolje prepoznaće da je ljeto posebne naklonosti završilo
i da je došlo zimsko vrijeme nevolje, tame i oblaka. Stvar je u tome da će se velika nevolja dogoditi pod broj 1 u zimi, pod broj 2 od dana šabata. Ova dva uvjeta potrebna su kako bi se odredilo kada počinje veliko vrijeme nevolje. Ovdje je važno razlikovati vremensko razdoblje označeno kao velika nevolja i vrhunac ove nevolje, a to je Harmagedon, odnosno zima koja će donijeti nevolju kakve nikada nije bilo na zemlji. Počet će kad ljeto završi. Drugim riječima, u razdoblju šabata od 1000 godina ili 7. milenija, doći će trenutak u vremenu kada će doći zima, to jest Harmagedon. Molite se, braće i sestre, da vaš bijeg bude prije tog vremena. Pogledat ćemo sada opet jednu ilustraciju na kojoj ćemo te neke detalje koji su važni primijetiti. Dakle, tu vidite, znači, evanđelsko doba, to je ljeto naklonosti, znači, koje traje sve do kraja žetve evanđelskog doba, znači to je ova točkasta linija, znači milenij je već započeo, sedmi milenij, jel? Ili drugi Kristov dolazak, druga parusija ili prisutnost 1874. Dakle, to je već počelo. Također, na ovom ćete grafikonu primijetiti da premda je moguće odrediti kada je započelo veliko vrijeme nevolje, dakle to je 1914. godina, koja je tu naznačena, nije moguće točno odrediti kada će početi zima, to je znači taj vrhunac velikog vremena nevolje, zima ili Harmagedon. I stoga je to ovdje, vidite, označeno sa točkastom linijom. Dakle, zato što taj datum ne samo da označava kraj žetve i završetak sakupljanja crkve, već isto tako i vrijeme kada će sadašnja nebesa i zemlja proći. I kao što je napisano u Mateju 24:36, Isus je rekao da o tom danu i času nitko ne zna. I zato je tu označeno sa točkastom linijom, ja? Kada znači započinje ta zima, jel? Od šabata, od dana šabata, jel? I dakle, mi se trebamo moliti da se naš bijeg, znači rekli smo, dogodi prije nego počne ta zima, od šabata, od dana šabata, jel? Odnosno tog milenijskog doba koje je već započelo, jel? U Evanđelju po Luki, evo molim se ako na vašoj Bibliji pratite, znači Evanđelje po Luki, 21. poglavlje, u 36. retku čitamo, znači Luka 21:36. Isus kaže, bdite stoga i molite se u svako doba da se nađete dostojnima umaknuti svemu tome što se ima dogoditi i stati pred Sina čovječijega. Ovdje opet, znači sestre, misao umaknuti ne znači da će, kako to neki misle, misteriozno nestati na jedan put milijuni, biti uzneseni, pobjeći od svega što slijedi. Ne, to uopće nije ono što je Gospodin ovdje mislio. Ono što se misli je da se trebamo moliti da učinimo naš poziv i izbor sigurnima,
da završimo naš zemaljski put vjerni do smrti prije ovih događaja i tako budemo dostojni da umaknemo od velike nevolje koja dolazi. U tom smislu nas Isus upozorava da, dakle, bdijemo i molimo se u svako doba, kao što smo ovdje čitali. Matej 24. poglavlje i Luka 21. poglavlje upozoravaju, zapravo, možemo reći upozoravaju bez daljnjega, raspravljaju, to sam htio reći, raspravljaju ili govore o dva različita vremena nevolje. Godine 70. naše ere, Vespazijan je okružio Jeruzalem u opsadi, ali kada je car u Rimu umro, Vespazijan se vratio u Rim. Od nekoliko kandidata ili onih koji su, znači, pretendirali za prijestolje u to vrijeme, Vespazijan je na kraju izišao kao pobjednik. Kada je Vespazijan otišao u Rim, ostavio je svog sina Tita na čelu vojske. I onda, tijekom te promjene ovlasti, opsada oko Jeruzalema bila je privremeno opuštena, dopuštajući naravno onima koji su vjerovali Isusovim riječima da pobjegnu. Duljina tog privremenog razdoblja nam nije poznata, možda to bio samo jedan dana ili čak jedan dan. Oni koji su oklijevali ili nisu iskoristili ovu priliku za bijeg, bili su osuđeni na propast nakon što je obruč bio ponovno stegnut. Nitko nije mogao pobjeći nakon tog vremena. Stvar je u tome da je u Luki 21. poglavlje Isus unaprijed dao obavještenje. I oni koji su primili njegov savjet, djelujući po vjeri, mogli su sačuvati svoje živote. Matej 24. poglavlje 20. reda identificira još veće vrijeme nevolje kao budućnost ovdje, sada, na kraju doba, u šabatu u koji smo ušli. A Isusova uputa je da pobjegnemo prije zime velike nevolje, znači prije nego što velika oluja, Harmagedon, izbije u svom bijesu. Nažalost, koliko ih je u jednoj ili drugoj od raznih grana Babilona čulo poziv izađi iz nje, moj narode, ali još uvijek odugovlače, vjerujući da još uvijek ima dovoljno vremena, koji se kao onaj zli sluga iz Isusove usporedbe čuju kako uzvikuju, moj gospodin, odgađa svoj dolazak, i osrećući se na sve ono što bi trebali žrtvovati u napuštanju Babilona, odbijaju poslušati poziv. Takvi bi se trebali sjetiti Lotove žene i onoga što joj se dogodilo, jer se stalno osvrtala i nije htjela otići, sve dok na koncu nije bila odvučena da bi kasnije poslala stupom od soli. Nastavit ćemo sa 22. retkom u našem sljedećem video uratku. Ja vas do tada pozdravljam i želim vam Boži blagoslov.